Pozdrav, ovdje je Spektar Matija i danas pred nama imamo ovaj predivni Civi Hyundai iX35 iz 2012. godine sa 1.7 dizelskim motorom snagom od 85 kW. Kao što vidite, auto je u savršenom stanju, nemamo nekih većih oštećenja ni tragova udubina, imamo samo ovih par sitnica, kao što je ovo ovdje, ovo i ovdje gore. Auto smo prošli s uređajem za mjerenje debljine laka, te utvrdili da je sve u tvorničkom laku. Sad ćemo demonstrirati kako to izgleda u praksi. Evo, znači sve do 150 mikrona je tvornički lak. Dopreme izvana istaknuo bi vam stražnje parking senzore. Imamo ove lijepe alu felge. To bi ukratko bilo to. Isto tako, auto je dosta prostran, kao što je za očekivati za jednog SUV-a. Evo, sad ću vam pokazati prtljažnik, pa se sami uvjerite u to. Evo, da sami vidite koliko prostora zapravo ovaj auto ima. Ovdje ispod nam se nalazi još i rezervni kotač pune dimenzije. I naravno, stražnja klupa je priklopna. Sad ću vam demonstrirati. A prije toga bih napomenuo da imamo naslon za ruke ovdje. Ovako. Dovijemo sve u jednoj ravnini. Sad ću vam pokazati kako auto radi. Evo, kao što vidite, auto za svoje godište ima jako malo kilometara, 124.249. Isto tako smo ga prošli s uređajem za diagnostiku, te utvrdili da je sve u redu, diagnostika je čista. Kao što vidite ovdje na volanu imamo hands free, imamo ovdje klima uređaj i ovdje imamo dodatne USB priključke. Svi polizači prozora su na struju, isto tako i vanjska ogledala. Auto će danas biti ugašen na našoj Nestor platformi gdje možete vidjeti i dogovoriti se za probnu vožnju na kojoj dolazimo mi kao nema inspektori. Pa se tamo vidimo. Pozdrav!